U potpunosti podržavam ovo što je rekao general Sačić i evo i ja kao svjedok vremena u kojem su se navodno dogodila te stvari za koje su optuženi naši piloti. Uistinu mogu reći da se uopće ne sjećam da je u medijima tada se pisalo, ja to ne bi prošlo, da se tako nešto dogodilo, to ne bi prošlo bez toga da se piše u medijima. Prema tome, ono što želim reći to je da evo između toga da biram svjedočenje odvjetnika Nobila i naših pilota, ja odabirem vjerovati našim pilotima koji kažu da nisu sudjelovali u takvim aktivnostima, tako da ne znam što on govori, što smo mi to trebali uopće procesuirati i što je Hrvatska država trebala procesuirati ako se tako nešto nije ni dogodilo.